Zanimanje za bosansko srednjovjekovlje te sudbinu i povijest Franjevaca u Bosni izravno vodi u Kraljevu Sutjesku. Do nje se i može doći samo s odlučnom nakanom jer je nedostupna usputnim pogledima. Iz pravca Sarajeva i Zenice odvajanjem Kaknju put dug 12 km vodi kroz naselja Čatiće, Obre, Bjelaviće, Marinu Vodu i Jaljiniće u usku dolinu Mira koji narušava samo zamjetni žubor rijeke Trstionice. Oku se neizbježno nameću okolna brda Teševo, Hrid i Ježevica, te Franjevački samostan i crkva Svetog Ivana Krstitelja, koji posjetitelju signaliziraju da je stigao u Kraljevu Sutjesku. Sutjeska je dva put utihnula. Prvi put propašću Bosanskog kraljevstva 1463. a drugi put u minulom ratu koji joj je uza sve ostalo oteo mladost nanijevši joj ranu koja teško i bolno zamlađuje. I prvi i drugi put je ostala samo nada. Iz nade se u Sutjesci i pripovijeda njezina prošlost koja je rijetko bila ugodna, ali je svojom oporosti stvarala žilavost i samo prijegor kao osnovne pretpostavke svakom smislenom trajanju te kulturnom i duhovnom stvaralaštvu. Ovdje su od sredine 14. stoljeća stolovali bosanski banovi i kraljevi, a mjesto je u dokumentima zabilježeno pod nazivima Trstivnica, Sutjeska i Kurija Bani Regis, Banski kraljevski dvor, odakle potječe današnje ime Kraljeva Sutjeska ozvaničeno dolaskom Austro-Ugarske uprave u Bosnu i Hercegovinu 1878. godine. U Kraljevoj smo Sutjesci u crkvi i Franjevačkom samostanu Svetog Ivana Krstitelja, jednom od tri povijesna samostana Franjevačke provincije Bosne Srebrene, koje uz Kreševo i Fojnicu stoljećima odolijeva oštrom zubu vremena. S lijeve strane potoka Urve, u neposrednoj blizini samostana, nalazi se samostansko šetalište s terasom Grgurevo. Tu su 1969. i 1970. vršena arheološka istraživanja u kojima su otkopani i konzervirani temelji i zidovi nekoliko objekata: crkve, dvorske kapele, glavne istočne palače i nekoliko građevina s desne strane Urve. Crkva je prema povelji kralja Tvrtka I. Kotromanića iz travnja 1378. godine bila posvećena svetom Grguru, vjerojatno svetom Grguru čudotvorcu, kojeg je papa Pio II. Studenog 1461. potvrdio za zaštitnika Bosne. Po ovoj se crkvi i cijeli lokalitet s lijeve strane Urve naziva Grgure. To je bila gotička građevina od koje je danas vidljiva četvrtasta apsida s nišom u kojoj je stajao kip sveca, dok je više od polovice lađe uništeno. Istočna palača sastavljena je od dvaju krila u obliku slova L, opruženih krakova. Smatra se da je to prvi i najstariji objekt Sutješkog dvora. Poduprt je nizom jakih kontrafora, sada dozidanih i konzerviranih. Zapadni dio dvora obuhvaća kompleks od tri palače sa terasama od kojih se vide samo temelji. Vladarski dvor u Sutjesci započeo je i zajedno s Bobovcem dijelom izgradio ban Stjepan II. od 1322. do 1353. a znatno ga je proširio ban i kralj Tvrtko I. Kotromanić 1353. do 1391. Arheološki materijal, kamena plastika, keramika, metal i staklo pohranjen je u Zemaljskom muzeju u Sarajevu, pod čijim je nadzorom vršeno istraživanje i konzerviranje Kraljevskog dvora, slavnog dvora kraljevstva u Trstivnici, kako je zapisano u suvremenim dokumentima nastalim u Sutjesci kao stonom mistu, to jest rezidenciji gdje vladar obavlja svoje službene poslove. Smješten uz Banski kraljevski dvor, Franjevački samostan u Sutjesci, koji se prvi put u sastavu bosanske kustodije spominje oko 1380. godine, pribraja se među najstarije ustanove kontinuiranoga djelovanja u Bosni i Hercegovini.
Vršeći duhovnu misiju u katoličkom kršćanskom puku, Samostan je u svojoj višestoljetnoj povijesti nailazio na brojne poteškoće i prepreke. To što je spomenut u turskom popisu iz 1468-69. godine govori da je Samostan preživio događaj iz vremena osmanskog osvajanja Bosne 1463. O prvom dokumentiranom razorenju Samostana piše talijanski povjesničar Franjo Gonzaga. Kada je cvatuće kraljevstvo bosansko došlo u ruke Turaka, oni su ovaj Samostan 1524. s druga 3 do temelja porušili, tako da nije ostao ni kamen na kamenu. Trebalo je 30 godina potucanja i lutanja po šumama i pećinama i 900 carskih dukata da bi se dobilo dopuštenje za podizanje novog Samostana. Međutim, on nije smio biti izgrađen od kamena i cigle, već od pletera i čerpića. Franjevci su iz njega obavljali dušebrižničku misiju ne samo u okolici Sutjeske, već i u Ukrini i Posavini. Godine 1658. Samostan je izgorio, a tada su stradali biblioteka, arhivi i brojne dragocjenosti. Ponovno ga je 1664. podigao gvardijan fra Mijo Brežanin. U vrijeme Bečkog rata 1683. do 1699. fratri su morali napustiti Samostan jer nisu mogli plaćati neprestane dažbine i globe, pa su se skrivali po okolnim selima, ali su se vratili nakon 17 godina. Poslije dviju neuspjelih gradnji i dograđivanja u prvoj polovici 19. stoljeća, sadašnji Samostan podignut je 1890. do 1897. Samostansku crkvu pratila je gotovo ista sudbina kao i Samostan. U 18. stoljeću je u 2 navrata neznatno obnavljana. O kakvoj se obnovi radilo najbolje svjedoči domaći kroničar fra Bono Benić, kada piše o radovima koje je 1728. poduzeo gvardijan fra Juro Bilavić. Čim je dobio Bujruntiju, odmah je započeo zamišljeni posao, a najprije da izmijeni 3 strane crkve. Dao ih je načiniti od kamena, jer je prije crkva bila napravljena od nepečenih opeka. Kad je to završilo i nakon što je vrlo lijepo pokrio crkvu borovim i lučevim daskama, pomno se pobrinuo da se ona iznutra obloži drvenim daskama u obliku svoda. Ranije je, prosti mi Bože, bila poput pojate. Ovako obnovljena crkva je 1821. porušena i podignuta nova, koja je prema fotografiji iz 1889. bila jednostavna i skromna. Sadašnja crkva je kao neorenesansna građevina, izgrađena 1906. do 1908. prema projektu Josipa Vancaša, a oslikao ju je talijanski slikar Marco Antonini. Ispod crkve se nalazi kripta sa grobnicama dvojice biskupa. Cjelokupni umjetnički i liturgijski sadržaj crkve uglavnom su iz vremena gradnje, osim najstarijih orgulja u Bosni iz 1865. Knjižnica Franjevačkog Samostana u Kraljevoj Sutjesci, bogata većim brojem starih i rijetko sačuvanih izdanja, prostorom je i signaturom podijeljena na stari, muzejski, novi i najnoviji dio. Na stari dio spadaju izdanja tiskana do 1850. kojih ima oko 5000. Novi dio obuhvaća oko 7000 naslova, a najnoviji oko 8000. Ukupni knjiški fond Samostana iznosi 20.000 svezaka. Na prvom mjestu treba spomenuti 31 inkunabulu, knjige tiskane do 1500. godine, polovicu od ukupnog broja inkunabula u Bosni i Hercegovini. Jednaku pozornost zaslužuju i dijela bosanskih franjevaca, počevši od fra Matije Divkovića 1563. do 1631. do fra Grge Martića od 1822. do 1905.
Budući da je samostan bio u sastavu Velike Franjevačke zajednice provincije Bosne Srebrene, u koju su osim Bosne i Hercegovine do prve polovice 18. stoljeća bili uključeni prostori današnje Dalmacije, Slavonije, Srbije, Bugarske i Mađarske, razumljivo je da su se Franjevci služili ćirilicom, bosančicom i latinicom. Tako se u knjižnici nalazi dosta primjeraka tiskane i rukopisne bosančice. U knjižnici je smješten i samostanski arhiv s brojnim dokumentima koji pružaju svjedočanstvo o različitim okolnostima kroz koje je samostan prolazio u svojoj višestoljetnoj povijesti. Tu je povelja ugarskog kralja Matije Korvina iz 1481. najstarija sačuvana matica krštenih pisana bosančicom iz 1641. brojni rukopisi i korespondencija samostana i Franjevaca, Ferman sultana Ahmeda I iz 1607. te preko 2000 drugih turskih dokumenata, Fermana, Bujruntija, Uđeta, Tapija i Teskera. Premda je Franjevački samostan u Kraljevoj Sutjesci višekratno paljen, rušen i privremeno napuštan, ipak se u Samostanskom muzeju sačuvalo relativno veliko kulturno-povijesno blago. Točnije oko 170 izložaka podijeljenih u 4 cjeline. Metal, tekstil, slike i staro oružje. Ovome treba pridodati veoma lijepu etnografsku zbirku. Predmeti svake cjeline protežu se na razdoblje od 15. do 19. stoljeća. Metalnu izradu predstavlja 70 izložaka. To su kaleži, križevi, pikside, svječnjaci, monstrance, moćnici, zvona i čuveni renesansni kotlić s bobovca. Posebnu pozornost zavređuju kasnogotički kalež iz 1416. godine, nekoliko filigranskih kaleža iz 17. stoljeća, barokni kaleži 18. stoljeća i kalež pozlačeno srebro, te sirijski pektoral iz 9. stoljeća. Između 40 izloženih slika ističe se dupla slika iz 15. stoljeća sjevernjačkog porijekla. S jedne strane je predstavljeno poklonstvo kraljeva, a s druge Isusov pad pod križem. Osobitu pozornost privlače dvije slike domaćeg majstora Stjepana Dragojlovića. Golgota iz 1597. i Bezgrešno začeće iz 1621. Jednako se osobito stručnim posjetiteljima nameću slike Marije s djetetom Isusom i svetim Antom i glava Krista s trnovom krunom. Prva se pripisuje baroknom slikaru Francesku Guardiju od 1712. do 1793. Druga Federiku Barociju 1528. do 1612. ili nekome od njegovih učenika, odnosno njegovoj slikarskoj radionici. Ulje na platnu sa prikazom Svete Barbare talijanskog je porijekla iz 17. stoljeća, a za samostan je nabavljena 1867. godine, dok prikaz Svete Katarine po stilu podsjeća na odlične venecijanske slikare 16. stoljeća. Muzej krasi i portret kralja Stjepana Tomaša, djelo nepoznatog slikara 18. ili 19. stoljeća, nastalo prema nekom starijem predlošku. Niz sutjeških slika kasno srednjovjekovne izrade, Krist i donator, Krist na križu, oplakivanje Krista, krunjenje Bogorodice, predan je 1871. na čuvanje đakovačkom biskupu Štrosmajeru. Samostan se pravno nikada nije odrekao tih slika. Zbirka tekstila je sastavljena od liturgijskog ruha, među kojim se ističe kazula iz 15. stoljeća njemačkog porijekla. Ljepotom i načinom izrade ne zaostaju ni ostali izložci talijanske i francuske provenijencije, te jedna kazula izrađena od turskog platna. Zbirka od oko 30 primjeraka starog oružja uglavnom je iz turskog vremena.
Muzejskoj kolekciji pripada i nadgrobna ploča Radovana Pribilovića iz Ričice, blizu Kraljeve Sutjeske, pisana ćirilicom u 14. stoljeću, koja je po svemu sudeći krasila pokojnikov mauzolej. Posebna zanimljivost ovog natpisa je prvo slovo stilizirano kao inicijal, kako je ponekad prakticirano kod starih povelja i rukopisa. Po svom sadržaju, jezičnim terminima i oblicima, natpis predstavlja pravu rijetkost. Izričito imenovani primjerci ne dovode u pitanje niti umanjuju zanimljivost i umjetničku vrijednost ovdje nespomenutih muzejskih izložaka. Nedaleko od Sutjeske, u rijetko naseljenom i teško prohodnom kraju s primarno obrambeno-strategijskim značajem, smješten je Bobovac, također stolno mjesto srednjovjekovne Bosne. Građen kao i toliki gradovi diljem Europe u nekoliko faza između početka 14. i početka 15. stoljeća, Bobovac sa 1100 metara svojih bedema debljine 100 do 150 cm, s Bansko-kraljevskim dvorom i 4 palačama, od kojih su 3 bile u sastavu dvora, gradskim kapijama, crkvenim objektima, kapitelima, nalazima fresko-slikarstva i raznovrsnog zanatstva, crkvenim zvonima, kraljevskim mauzolejem koji ističe sakralno-kulturni karakter cijelog ansambla, sa impozantnih 11 kula, svjedoči o svojoj eminentno europskoj situiranosti i kvaliteti života. Sutjeska i Bobovac živjeli su kao pojmovni par, u nekim se ispravama Sutjeska naziva podgrađem Bobovca, u 2 navrata stolnim mjestom, jedanput specijalnom rezidencijom. Po svojoj osnovnoj namjeni, po načinu arhitektonske izvedbe i posebno po svom istaknutom političkom značaju koji je prelazio okvire bosanske srednjovjekovne države, Bobovac dostiže onu ulogu i funkciju što su ih za tadašnju Ugarsku imali stolni Biograd i Višegrad. Njihov zajednički prauzor predstavljao je Aachen cara Karla Velikog sa stolnom crkvom i dvorom kao modelom prijestolnice, raširenim diljem srednjovjekovne Europe. Politička funkcija Bobovca ogleda se u činjenici da se unutar njegovih zidina čuvala bosanska kruna, zbog koje je početkom 15. stoljeća u nastojanju da se njome okruni ovu utvrdu pohodio tada najmoćniji europski vladar Sigismund Luksemburški. Kogod je želio vladati Bosnom, jurišao je na Bobovac, jednu od kolijevki njezine srednjovjekovne državnosti. Jedna od najznačajnijih građevina, kraljevski mauzolej na Bobovcu, prvotno je kao klasična crkva građen za potrebe dvora, da bi početkom 15. stoljeća pod kraljem Stjepanom Ostojom bio pretvoren u grobnu kapelu posvećenu Svetom Mihovilu, zaštitniku viteštva. Tada je crkva dobila bogatu kamenu dekoraciju, između ostalog ukrasena vratima i prozorima, antropomorfne konzole, skulpturu nekog sveca i skulpturu lava. Cijeli mauzolej bio je ukrašen fresko slikarijama, a kasnogotičko rano-renesansne odlike fragmenata dopuštaju njihovo datiranje u period između 1420. i 1463. Na temelju stilske srodnosti bobovačkih fragmenata i fresko slikarstva iz kapele Svetog Duje u Splitu, pretpostavlja se da bi autor bobovačkih fresaka mogao biti čuveni zadarski i splitski slikar Dujan Vučković. Nalazi iz grobne kapele mauzoleja, gdje su pokopani kraljevi Stjepan Ostoja, Tvrtko II. Tvrtković i Stjepan Tomaš, te žena Tvrtka II. Doroteja Gorjanska, osobito 3 nadgrobne ploče, zaslužuju posebnu pažnju. Izrađene u crvenom mramoru donesenom iz Panonije, Šikloš, Ostrogon ili Erdelj, one su jedinstvena pojava u Bosni i Hercegovini. Ploče su ležale na posebno građenim kompozitnim sarkofazima visokim oko 90 cm. Na svim 3 bili su u visokom reljefu izrađeni likovi pokojnika s insignijama kraljevske vlasti i položaja,
a rubovima ploča tekao je natpis. Na njima se prepoznaje fizionomija jednog lica, ekstremiteti, pokojnikovo odijelo, oklop djelimično kombiniran s pancirom, tu je i oružje. Ukrašene korice jednog mača, dijelovi krsnice dvaju drugih mačeva, te pojas za nošenje mača, jedno koplje, dva štita s grbovima, žezlo, specifični simbol kraljevske vlasti, heraldički simboli, to jest kraljevske krune sa inicijalima T i ST, Tvrtko II i Stjepan Tomaš. Zmajevi raširenih usta s plamenim jezikom, šapa, dio glave s uhom i dio kosmatog trupa raspoznaju se na nosačima štitova. Tu su među nosačima simbola i anđeli, na jednom fragmentu gotovo čitava figura, za koje se naslučuje da pridržavaju krunu i kraljevski plašt. Od natpisa su ostali samo fragmenti. Položaj kompozitnih sarkofaga uz oltarski prostor svjedoči o zapadnoeuropskom pogrebnom konceptu. Bar na jednoj ploči pod pokojnikovim nogama bio je predstavljen ležeći zmaj ili lav. Stilizacija zmajevih čeljusti s jedne grobne ploče toliko podsjeća na zmaja iz grba komornika ugarskog kralja Sigismunda Luksemburškog Janoša Stibora, da po svoj prilici predstavlja isti simbol. Zmaj u Stiborovu grbu personificira visoki orden Zmajeva reda koji je 1408. godine ustanovio kralj Sigismund. Nadgrobna ploča na Bobovcu svjedoči da je i bosanski kralj Stjepan Ostoja mogao biti nositelj tog ordena. Po svojim karakteristikama, pismu, jeziku, ikonografijskoj kompoziciji, realističnom oblikovanju detalja, senzualnošću i manirizmom u prikazivanju lica, usta, ove ploče okvirno se svrstavaju u kasnogotičku dvorsku umjetnost istočno-centralne Europe. Sav taj kraljevski sjaj i raskoš danas je vidljiv tek u fragmentima pohranjenim u muzeju Sutješkoga samostana i Zemaljskom muzeju u Sarajevu. Kao snažni refleks tog vremena i te tradicije, duboko ukorijenjenih u kolektivnom narodnom pamćenju, živi sjećanje na bosansku kraljicu Katarinu, u čiju čast, kaže legenda, sutješke katolkinje i danas nose crne marame, kao znak žalosti zbog njezine prerane smrti u izbjeglištvu u Rimu listopada 1478. Tradicijska narodna nošnja Hrvata, katolika Sutješkoga kraja, sve donedavno živ običaj tetoviranja raširen kod katoličkog stanovništva Srednje Bosne, čiji korijeni sežu u predpovijest, do 1965. godine pa i kasnije prisutan običaj skupnog vjenčanja i po nekoliko desetina mladih parova, dokazi su jednoga žilavog kontinuiteta i intimne vezanosti za povijesnu tradiciju sa Sutješkim samostanom kao toposom čija aura ne blijedi stoljećima. Ovaj film, kao osobnu kartu kraljeve Sutjeske i Bobovca, sutješki fratri na 100. obljetnicu sadašnje crkve posvećuju gvardijanima Sutješkoga samostana, čija se imena dokumentirano mogu pratiti od 1524. godine, uvjereni u smisao vlastite dušobrižničke i kulturološke misije, čija je povijest u Bosni i Hercegovini ušla u svoje 8. stoljeće. Ovim putem, konačno, sutješki Franjevci posvjedočuju europsku dimenziju vlastite povijesti i kulture, nezamislive bez onih plodnih doprinosa što su ih europskoj uljudbi darivali samostani, počevši od benediktinskih opatija poput Monte Cassina iz 6. stoljeća.